Dobar večer, poštovani gledatelji. Dobro nam došli u pitanje tjedna. Naravno da je tema ovo tjedne emisije potres koji je pogodio Banovinu, Sisačko-moslavačku županiju, situacija na terenu i ono ključno kako mi kao građani možemo pomoći. Bilo da je riječ o nekakvoj konkretnoj pomoći tamo na terenu ili pak onoj financijskoj ili kada su u pitanju oni paketi koje evo građani nesebično šalju otkako je potres pogodio ovaj kraj prije tjedan dana. O toj temi razgovarat ćemo sa članovima Crvenog križa. Sa mnom su ovdje u studiju volonter u Crvenom križu Goran Đapić. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. I ravnatelj Gradskog društva Crvenog križa Osijek, Denis Ćosić. Dobro večer i vam. Dobro večer. Gorane, krenut ćemo evo od vas. Vi ste bili na terenu, bili ste u Petrinji. Kažite nam, onako doslovno iz prve ruke, kakva je situacija? Pa evo, lijep pozdrav još jedan put vama i vašim gledateljima. Mi smo 21. znači dan nakon samog potresa bili pozvani da se pridružimo ekipama Hrvatskog crvenog križa u Petrinji. Dio onoga što se piše, što se prenosi je da djeluje kaotično, ali zapravo nama koji smo već sudjelovali u takvim akcijama prethodno znali smo što nam je činiti, na koji način posložiti stvari, koordinirati se i međusobno i sa ostalim organizacijama i izvršiti ono zbog čega smo došli. Kako se vama, kako vam je izgledalo sve to tamo kad ste došli? Pretpostavljam da do sad iskustva sa potresima i stradanjima od potresa niste imali. Nismo. Jedina iskustva koje smo imali, evo, budući da mi u Gradskom društvu Crvenog križa imamo edukacije na tu temu, pa smo teoretski prolazili takve stvari, ali zaista, evo i kao jedan od voditelja tog programa, nisam imao osobno iskustva. Prilagodili smo, odnosno preuzeli smo iz prethodnih nekakvih elementarnih nepogoda ono što smo mogli primijeniti tamo od prikupljanja što smo inače radili ovdje u prostorijama Gradskog društva Crvenog križa i u biti preselili taj dio tamo. Međusobno smo funkcionirali zaista kao tim i mislim da s te strane i mi sami sa svojima i ostali mogu biti zadovoljni. I odrađivali, to jest i uspjeli koordinirati, odnosno na tom nekakvom volonterskom nivou, sve ostale civile koji su bili tamo i drugi dan kad su nam došli i vojnici, gdje njihov zapovjednik je doslovno usmjerio na svakog od nas i mi smo govorili na koji način i što radimo. Da, to je u stvari poanta svega toga da ljudi dolaze, ljudi žele pomoći, ali nekakav ustroj mora postojati, mora se znati netko ko raspoređuje, tko će što raditi i u kojem dijelu da ne bi došlo do kaosa. Vjerujem da je svima nama zaista ugodnije raditi u uvjetima gdje je sve strukturirano, ali očekivati savršenstvo u trenutku elementarne nepogode je zaista malo otežano. Kao što je Denis bio već naveo u razgovoru prije same emisije, simbioza svih tih udruga, organizacija, znači pod civilnom zaštitom, je zapravo cilj s kojim mi možemo na najkvalitetniji način pružiti ono zbog čega jesmo došli tamo. Naravno da to u samom početku dok se vidjelo tko što radi sve ostalo možda nije djelovalo nekome koji je prvi put tamo, koga je zahvatila, ja sam to nazvao humanitarna histerija, odnosno ljudi koji imaju empatiju i žele pomoći i željeli bi to napraviti odmah. Zapravo možda to njima nije izgledalo na pravi način, ali nama koji zaista volontiramo duži niz godina, tijekom cijele godine, gdje smo imali prilike, znači od najbanalnijih stvari se posloži do ovakvih stvari, vidjeli smo da ne funkcionira savršeno, ali smo težili tome da to bude funkcionalno. Koliko na vas kao čovjeka, kao osobu utječu u tom trenutku slike koje su oko vas? Razrušenog grada, uplakanih ljudi, tragedija koja je doslovno vidljiva na svakom koraku. Ja vjerujem da mi iskusniji volonteri taj dio prevladamo, to jest u datom trenutku možemo prevladati i izvršiti uloge koje imamo tamo. Naravno da vas to sve sustigne već čim sjednete nazad u biti. Htjeli bi da se možete onako intenzivno odmoriti i već sljedeći čas ponovo biti nazad koliko to sve dojmi i koliko želite pomoći. Sustigne vas kad dođete kući, naravno obitelj, prijatelji, podrška. Sad imamo u ovom vremenu prilike vidjeti sve što se događa na društvenim mrežama. Tako da
Ima utjecaj, ali mislim da u nama to zaista budi potrebu da se ponovo dokažemo i da u prvoj sljedećoj situaciji, ukoliko evo konkretno mi posao dopusti, da u prvoj sljedećoj situaciji sa sljedećim interventnim timom koji bude išao iz našeg grada, iz naše županije, da idem ponovo. Jeste li bili u Gunji kada je bila poplava? U tom trenutku ne, kažem ponovo, malo jesam limitiran zbog posla, budući da radim kao medicinski tehničar u kliničkom bolničkom centru, ali u našim prostorijama smo imali priliku, ja ne mogu sad dati nekakav, Denis će dati preciznije omjer robe koji smo zaprimali sada, odnosno tamo u Petrinji i tada u vrijeme Gunje, ali princip rada, naravno, u kontroliranim smo uvjetima, u vlastitim smo prostorijama gdje možemo neometano otići na toalet kad možemo i možemo jesti. U odnosu na to su uvjeti drugačiji, ali princip rada, timski rad, komunikacije, sve ostalo funkcionira jednako. Da. Denise, koliko je pomoglo to iskustvo iz Cvelferije? Jer doista evo, Gradsko društvo Osijek, kao i sva, u stvari čitava Hrvatska, doslovno istog trena se digla na noge, krenula se skupljati pomoć. Pretpostavljam da se može povući nekakva paralela između ove dvije nepogode, iako je ovdje bila riječ o poplavi, ovdje o potresu, ali utjecaj na ljudski život je otprilike isti. Pa ono što je Goran rekao, mi svakako ulažemo jako puno u edukaciju naših volontera i pripremu upravo za ovakvu situaciju. Goran je zaboravio navesti da je bio u Opatovcu, odnosno u Tovarniku prvog dana 2015. godine kada su migranti, odnosno krenuli zapravo izbjeglice iz onog dijela ratom pogođenog područja u Siriji, krenuli upravo preko Hrvatske tom rutom i cijelo vrijeme bio na terenu. To je gotovo identičan posao bio u smislu logistike, s tim da je tamo bilo u onom trenutku u momentu otežano jer smo pružali i prvu pomoć, bilo je tu dosta i ozlijeđenih. Jednostavno bilo je zahtjevno u smislu i pružanja prve pomoći, psihosocijalne podrške, jezična barijera i slično. Dakako, poplave u Gunji 2014. godine je jedno ogromno iskustvo jer evo i sada smo primijenili taj model prikupljanja humanitarne pomoći. Mi smo bili svjesni da će se dogoditi ogromna navala u određenom trenutku, odnosno već prvog dana. Kako smo 29.12. kada se dogodio potres, izašli iz naše zgrade onog momenta kada smo se vratili u zgradu, odmah smo podijelili timove, tko će zvati volontere, jer smo znali da će trebati ići na teren. Oni su krenuli već u popodnevnim satima na teren, predvečer su bili u Gunji 12 osoba iz Gradskog društva Crvenog križa Osijek, ukupno 20 osoba s područja Osječko-baranjske županije. Od tih 12 Osjećana, jedan profesionalac i 11 volontera koji stvarno znaju što raditi. Ono što je isto interesantno mogu reći, iako su volonteri, da sam siguran, a i znam kako ovdje rade, da su odradili svoj posao profesionalno. Pitanje je malo prije bilo kako je to na njih utjecalo. Vi morate u tim trenucima pokazati dozu empatije, suosjećanja s tim ljudima, ali ne smijete pokazati to ogromno žaljenje, plakat zajedno s njima, jer vi ste im u tom trenutku jedna od najkonkretnijih podrška. Kako vam to ni posao u tom trenutku ne dozvoljava, jer znam što su pričali, koliko su radili, a koliko su uspjeli odmoriti, to je bilo praktično na sreći. Zapravo ni ne dozvoli da te emocije izađu, ali sam sam zaplakao u jednom momentu davajući izjavu novinarima kada je bila katastrofa u Gunji, odnosno poplave u istočnoj Posavini. Tako da mogu reći, iskustvo svako koje god imamo na terenu jako puno nam pomaže. Mi smo imali tu sreću ili nesreću da naš volonter dva dana nakon potresa bio na Haitiju. Tamo je proboravio niz mjeseci. Njegovo iskustvo, njegove priče se nam jako dobro koristile kad se prepričavaju drugim volonterima i on sudjeluje na neki način i edukacijama naših mlađih volontera prenoseći ta iskustva. Imali smo osobe u Afganistanu, naše volontere u Pakistanu, u Južnom Sudanu, znači u niz misija svuda po svijetu na razno raznim događajima, što poplavama, što potresima, što sušama, izbjegličkim krizama i slično. Tako da, ono što se kaže, oprosti, teorija je jedno, a praksa je drugo i može čovjek vladati ne znam kako teorijom, ali kada netko ima ono praktično iskustvo, to je ona najpotrebnija i najbolje moguća nadogradnja
same teorije. Upravo to, jer evo, potres u Albaniji koji je bio nedavno, drugi dan potresa naš djelatnik iz Gradskog društva Crvenog križa Osijek bio upravo u timu koji je procjenjivao potrebe. On je isto tako bio na području Petrinje, Siska i Gline, krenuo je sa tom ekipom kao profesionalno zaposlena osoba. Tako da mogu reći da imamo iskustvo. S druge strane, vi nikada ne znate u koje uvjete idete. Naša volonterka je, evo, jučer, prekjučer baš napisala, željeli smo pomoć, ali nismo jednostavno znali kud idemo, što nas čeka, u kojim uvjetima ćemo raditi, da li ćemo imati što za pojest, da li ćemo moći negdje sjest, prileći. Bili su svjesni da će biti teške okolnosti na terenu i normalno da su se odrazile, plus ono, ogromna želja svih naših sugrađana kojima ovim putem zaista zahvaljujem, da pomognu. Neki imaju obitelji tamo, krenuli su u posjet svojim obiteljima, pomoć svojim obiteljima ili prevez svoje obitelji na neko sigurno mjesto. Neki su odlazili samo inicijativno kako bi pomogli ljudima. Sve to je izazvalo ono što je izazvalo. Pratili smo putem medijima, znači i zaključenje prometa i onemogućavanje adekvatnog skladištenja prijema te humanitarne pomoći, a sami znamo da infrastruktura inače na tom području i nije toliko razvijena, a pogotovo nakon potresa je to bilo vrlo, vrlo teško organizirati. Ono što sam siguran, postojala je ogromna dobra volja, ogromno iskustvo i znanje i da je napravljeno vjerojatno najbolje što se moglo, a uvijek se može i bolje. Evo, i svjedoci smo, zapravo trebalo je nekih dan, dva, tri da cijeli sustav profunkcionira. A znate, to treba doživjeti na terenu. Dođe jako puno udruga, jako puno organizacija. Tu je i HGSS, i Hitna, i Civilna zaštita, DVD, jako puno dobrovoljnih vatrogasnih društava uputilo svoje ljude, Crveni križ i svi ostali. Već nakon sat, dva djelujemo kao jedno. To je ta simbioza, dopunjavamo se, jer zapravo jedni o drugima ovisimo, a ti građani ovise zapravo o svima nama, odnosno o stanovništvo koje je pogođeno potresom i svjesni smo te odgovornosti da to mora što prije profunkcionirati. Moram se vratiti na te donacije i odaziv naših građana. To je bilo isto na razini kao što je bilo za vrijeme Gunje, međutim, tog dana, 29.12. kako je jedan dio našeg tima profesionalaca bio zadužen za otpremiti tim volontera na teren, podijelili smo dio tima koji će zvat sve one punktove gdje znamo da se inače prikuplja pomoć, da ih zamolimo, da to ne ide stihijski. I ja bi ogromnu jednu zahvalu i načelnicima općina, voditeljima u gradskim četvrtima, našim volonterima i predstavnicima u općinama i gradskim četvrtima i mjesnim odborima uputio, jer evo, mi smo zahvaljujući tome osigurali na način da smo upakirali 500 paketa baš po onom sadržaju koji mogu odmah ići na teren. Treba shvatiti da ta pomoć koju naši građani nose, to dolazi u vrećicama, to dolazi izmješano, higijena, hrana, dječje potrepštine. Sve smo uspjeli rasortirati, pripremiti 500 paketa koji su sinoć negdje oko 8 sati otišla prva naša pomoć prema tom području, jer smo shvatili da ne vrijedi slat ranije jer ćemo ih zatrpati, nego smo pokušali napraviti najkonkretnije, sortirati, pripremiti tu pomoć da može direktno ići na teren. Evo, to smo uspjeli. Jučer je prvi šleper s našeg područja otišao na pogođenu pomoć. Da, to u stvari jako puno znači i ljudima koji su doslovno tamo na terenu, jer se onda oni ne moraju baviti tim sortiranjem, nego doslovno imaju paket koji nose na kućni prag ljudima. Upravo tako, mi smo se prije nego smo i krenuli sortirati pomoć i pripremati pomoć, prvo bile su upute Hrvatskog Crvenog križa, međutim najkonkretnije, najznačajnije upute su bile upravo od ekipe koja nam je bila na terenu i rekla ajmo to raditi tako, tako i tako, mi smo imali te i te probleme na terenu, najzgodnije na taj način pripremiti humanitarnu pomoć, onda će oni tamo odmah znati i odmah to može ići na teren. Tako da evo, na osnovu tih nekih iskustava smo se pripremili i organizirali i djelovali. Neke općine, neke i mjesni odbori gradske četvrti tek sad počinju prikupljati pomoć. Zamolili smo i zaista za strpljenje i da kanaliziraju građanima. Gledajte, jedan prijatelj je rekao, ovo nije sprint, ovo je maraton. Ovo će trajati, nažalost, mi ne možemo predvidjeti koliko. Bili bi svi sretni da se što prije ti ljudi zbrinu, da im što prije prestane potreba za tuđom pomoći, da mogu samostalno živjeti. Međutim, evo, situacija koja sad je pokazuje da će sigurno potrajati mjesec, dva, to je neka naša slobodna procjena. Međutim, i bilo bi suludo da se svi ispucamo sada sa nekom dobrom namjerom, a za tjedan, dva, tri da te ljude zaboravimo, a pomoć će im još uvijek trebati.
Da, spomenuo je Denis u jednom trenutku taj, recimo to tako, život volontera tamo dok se. Kako to izgleda? Gdje boravite? Ok, sjest od morice može bilo gdje. Je li organizirano nešto gdje volonteri koji će ostati neko dulje vrijeme mogu prespavati? Što jedete? Gdje pijete? U ovom trenutku ne znam kakva je situacija. Ono što, znači, to improvizirano skladište koje smo mi imali gore u Petrinji je zapravo malo nogometni teren gdje je doslovno do preko centra je bio prijem robe, a u jednoj četvrtini su bili naši kreveti. Znači, na moj krevet se naslanjala ta higijena koju sam tijekom dana slagao. Nije bilo određeno od kad do kad se radi, ali bilo rečeno da pogotovo i mlađi kojima je to bilo jedno od prvih iskustva, da pripaze na sebe, da se ne istroše, da ne klonu, jer nikome nije u cilju da se neko razboli ili da mu padne imunitet. Tako da vjerujem da svi oni koji su osjetili potrebu, a i sam sam u jednom trenutku, znači taj dan od 6 do 6 i 15 da su me tražili nešto najjednostavnije, ne mogu, jednostavno sam tih 15 minuta morao sjest. Da. Ne jest, ne bilo šta drugo nego sjest. I radili smo navečer do kad je bilo potrebe za rad, jer doslovno ja sam u tom trenutku bio zadužen za higijenske potrepštine, dok nije bilo rasortirano, selektirano, odnosno sve zasebno, nismo stali. Jer smo znali da će nas to dočekati ujutro stiže nova roba. Da. Tako da si nismo to dopustili da nas dočeka. U biti, život volontera generalno, ja razumijem i tu empatiju svih ljudi koji su htjeli su doći pomoć, ali ne znam mogu li koristiti taj termin kampanjskog volontiranja. Mi volontiramo kroz cijelu godinu. Evo, ja sam u Crvenom križu od 2003. godine i zaista sam imao priliku od onih najnižih razina kao sudionik, pa zatim i do toga da budem voditelj na tim edukacijama i kroz sama iskustva, odnosno akcije koje smo provodili, steći nekakvo iskustvo i vjerujem da pogotovo još dodatno uz posao koji radim, prepoznajem svoje potrebe i koliko mogu izdržati, ali smo pazili na naše mlađe kolege. Tamo omogućavali im da u onom trenutku kad zaista trebaju sjesti ili pojesti nešto da to i naprave. Kao i sve ostalo, ni sama prehrana, pogotovo taj prvi dan, nije bila organizirana na način. Odnosno, bilo je nešto dolje u gradu koje je bilo primjereno, to je pripremljeno za sve koji se nalaze dolje. Gore kod nas je sutradan otvorena kuhinja koja je razgrabljena u trenutku dok smo mi koji smo išli sljedeći već nas nije dočekalo. Imali smo svoje sendviče koje smo si ponijeli, koji su preživjeli taj jedan dan jer nije toliko toplo. Tako da smo to, ja kad sam rezimirao baš u svom statusu, na svom statusu na Facebooku, doslovno su to bile, znači je taj jedan sendvič, dvije paštete i jedna voda. Jer ni ne stigneš razmišljati u biti sve, razmišljamo na način nadoknadit ćemo. Da. Kako san, tako hranu i tako sve ostalo. Na sreću, moram to tako reći, na sreću imamo aktivnosti i ovdje, tako da svi koji smo se uspjeli odmoriti, ajmo tako reći, za sami doček, to je za staru godinu po povratku, već sutra smo imali priliku nastaviti i uključiti svoju rodbinu, svoje prijatelje koji su istomišljenici, koji dijele tu potrebu da pomognu, koji nisu sumnjali u ono što radimo. I evo, do dan danas smo nastavili obavljati to ovdje. I ponovo napominjem, ukoliko bude prilike, želimo ići tamo ponovo. Da. Ljudi žele pomoći, daju doslovno ono što imaju u tom trenutku. To može biti dobro, a s druge strane može predstavljati u stvari i problem, što se na kraju i pokazalo da jednog dijela stvari ima previše, a drugog dijela manjka. Tako je. Pa Crveni križ je generalno izdao upute što treba. Evo, kao što je i Denis napravio ovdje kod nas, odnosno prenio njihovu informaciju i dio naših informacija koje smo imali tamo. Ono što mi kao Crveni križaši znamo je da ti ljudi, osim što su što su u potrebi, imaju svoje dostojanstvo. Da. A nažalost postoji nekolicina naših sugrađana koji, neću reći, donose neprimjerenu odjeću za godišnje doba u kojem se nalazimo, ali neprimjerenu koju vjerojatno ni sami više ne bi obukli. Iz tog razloga ta odjeća generalno se nakupljala, jer je u tom trenutku
ljudima dolje bila potrebna hrana, bile su potrebne higijenske potrepštine. Ponovo, među tom hranom je bilo potrebno nešto što je konzervirano, što može znači izdržati od samog puta do njihove upotrebe. Jednako tako i higijenske potrepštine, gdje nije bilo potrebe za, ne znam, najfinijim šamponima i gelovima za tuširanje, ali bilo je potrebe za pastama, za zube, deterđentima i sve ostalo. Više manje to sve onako balansiralo, ali u jednom trenutku, baš taj prvi dan, smo ostali bez soli. Da. Poslat paket prehrane bez soli, gdje oni trebaju nešto skuhati, pojesti ili nešto slično, je bilo gotovo nemoguće. U tom trenutku je javljeno koordinatorima da smo ostali bez toga. I onda se krenulo sa inicijativom, ukoliko na nekom od skladišta postoji toga više, da se pošalje nama kako bi ponovo mogli slagati pakete koji su po propozicijama koji su navedeni. Da, u stvari bitno je pratiti naputke koji su pa gotovo od prvog dana bili i između ostaloga i na web stranici Crvenoga križa, baš iz ovoga razloga, jer ljudima treba konkretno pomoći, znači teško da će netko, evo što je i Goran rekao, se moći ići tuširati, ali vlažne maramice u trenutku kada ste u jednoj sportskoj dvorani u školi smješteni mogu jako puno pomoći. Da, mi smo izdali konkretne upute, zapravo najkonkretnija pomoć je sadržana u neke tri tablice koje su sadržaj paket prehrane, paket higijene i paket zaštitne opreme. Misli se prvenstveno na zaštitu od epidemije bolesti COVID-19, tako da naši sugrađani mogu pronaći te pakete, odnosno sadržaj tih paketa na web stranici i Hrvatskog Crvenog križa, ali i Gradskog društva Crvenog križa Osijek. Naravno da se potrebe mijenjaju iz dana u dan. Evo, sad je nedavno izdano, ono, prikupljaju se kreveti, odnosno oni poljski montažni ležajevi, jer su ljudi došli do nekog smještaja, kućica, kampova ili slično, i potrebno ih je opremiti da ne spavaju baš na podu. Međutim, evo, opet to ne treba raditi stihijski, da ne zatrpamo. Mi smo dogovorili zapravo sa našim tim punktovima gdje se prikupljala pomoć da ćemo od idućeg tjedna prikupljati samo ono što zaista bude potreba u tom trenutku i opet umjerenim količinama, da ne zatrpamo opet skladišta na terenu s tim artiklima pretjerano. Ono što je dobra okolnost, dobili smo jedno veliko centralno skladište na Zagrebačkom Velesajmu. Sva pomoć se zapravo kanalizira, ova veća pomoć upravo u to skladište. Mi smo naš šleper poslali u to skladište, s tim da on kad bude istovaren, to je isto, moram reći, jako puno sugrađana koji su prijevoznici, javilo se da ustupaju svoje kamione, kombije i ostalo. Koristili smo tu uslugu, evo, koristimo i u ovom trenutku, obilazimo još dva punkta, mjesni odbor Tenja, i upravo jutro smo iz općine Ernestinovo prebacili pomoć. Općina Antunovac je u potpunosti, recimo, poslušala našu uputu, naše volonteri, oni će tek idući tjedan prikupljati, u petak sljedeći smo rekli da ćemo onda prikupiti tu pomoć pa poslati na teren. Ono što sam htio reći, znači, sustav je u maksimumu zaista profunkcionirao. Znači, taj šleper koji će otići, taj naš dobrovoljac koji je ponudio svoj kamion, jutro se otišao, u Zagrebu će istovariti ovo što smo mi prikupili. Jednako tako osigurali smo od donacije jedne tvrtke s našeg područja, osigurali su tri palete više od 7000 kvadratnih metara najlona za pokrivanje krovova. Otići će s tim u Petrinju, a u Zagrebu će pokupiti i ostatak robe i za Sisak i za Glinu i za Petrinju. Znači, neće prazan obilaziti cijeli teren. Navodim samo kao primjer jedne, eto, dobre organizacije da se može, ali zaista je trebalo vremena da sve to skupa profunkcionira. I tu u tom dijelu smo jako zadovoljni. Mi ćemo svakako putem medija i na našim mrežnim stranicama obavještavati naše sugrađane što je u kojem trenutku najpotrebnije. Za sada to jesu prehrambeni paketi i upravo one namirnice, što je Goran rekao, znači brašno, šećer, sol, ulje, tjestenina, konzerve povrća, konzerve gotovih jela, ono što se ljudi mogu na jedan jednostavan način pripremiti. Ukoliko su u mogućnosti, treba shvatiti da oni sigurno nisu mogli prva dva, tri dana, nisu imali nigdje kuhati. Organizirane su poljske kuhinje za tu potrebu. Jučer smo dobili jedan apel da uputimo kuhare. Ako imamo, mi imamo sad 4 kuhara, volontera, koji su spremni otići na to područje. Sutra ujutro bi trebao ići opet naš tim i za psihosocijalnu potporu, ali i za koordiniranje volontera. Naša djelatnica koja
koja je baš izučena i zna oko volonterskog menadžmenta dosta i koordinirati volontere na terenu. Tako da evo, informacije idu sad normalno, potrebe se procjenjuju što bolje i što kvalitetnije kako bi ta pomoć i svi ljudi koji odu na teren bili što organiziraniji i pomoć što adekvatnija. Bilo je nekakvih polemika oko toga da je Crveni križ dio hrane bacao. Mislim da je gospodin Markt na jednoj od naših nacionalnih televizija objasnio o čemu je riječ, ali možda nije zgorega upozoriti građane na to, jer općenito kada su donacije u pitanju, o tome treba voditi računa. Znamo da i kada su udruge humanitarne u pitanju, koje inače pomažu socijalno ugroženim građanima, da postoje nekakvi, naravno, protokoli koje se mora poštivati. Pa da, sve se svodi zapravo za propise koji su aktualni, od sanitarnih propisa i propisa koji govore o tome kakva hrana i što se može donirati i distribuirati dalje, a prvenstveno sa ciljem osoba kojima tu pomoć dijelimo. Jer zamislite samo moguće trovanje u onim uvjetima, moguće trovanje onime što smo mi podijelili je nama doista neprihvatljivo. Evo, ja bih molio naše sugrađane da imaju razumijevanja za to, da nema tu salama tipa parizera ili nešto, nego samo trajni proizvodi u ovom trenutku doista najviše pomažu te konzerve koje ni ne zahtijevaju neke pretjerano higijenske uvjete da bi se konzumirali. Jel? Tako da, jer svjesni smo, vidjeli smo i slike u medijima i snimke da su ti ljudi, dobar dio njih na dvorištima, ne žele napustiti svoje domove, žele biti što bliže svojim kućama, još uvijek nadajući se da će kuća biti označena nekom bojom koja će njima omogućiti da ju poprave ili da se na neki način usele barem u neki dio kuće. Tako da, u tom dijelu zaista apeliramo da to ne budu neki proizvodi koji ne mogu, kako je Goran rekao, preživjeti ni transport, a kamoli podjelu na terenu, nego trajni proizvodi. A opet ponavljam, sadržaj, što točno prikupljamo, ima na web stranicama, ali ako ljudi nemaju pristup, mogu nas slobodno nazvati, sve ćemo im objasniti. U ovom trenutku imamo zaista ogromne količine rabljene odjeće, obuće. Goran je možda blago rekao, u jednom trenutku šalje se nešto što nije trebalo. Ja isto nisam mogao vjerovati kada sam vidio fotografiju kupače kostima. Znate, to će možda trebati ljudima, sigurno će im trebati u određenom trenutku, međutim sad u ovim trenucima kada im treba osigurati ono krov nad glavom i da imaju što pojesti i da imaju barem onaj minimum za održavanje osobne higijene, neke stvari nam nisu potrebne u ovom trenutku. U krajnjem slučaju ljudi nemaju gdje spremiti nešto što će im možda trebati u šestom mjesecu. Treba razmišljati o tome da prostor kojim oni trenutno raspolažu je jako skučeni, da im doslovno treba zimska odjeća ako zimska već želimo pomoći. I moramo biti svjesni, nemaju to gdje oprati, da će to vrlo vjerojatno biti bačeno, da će uzeti novu jaknu i to je razumljivo i to smo doživjeli sa našim korisnicima ovdje u Osijeku kada je gospođa rekla, ja neću dolaziti svaki mjesec kod vas uzimati zimsku jaknu ili nešto, ali ajte mi onda osigurajte da to mogu oprati. Jer nema struju, vodu u svom stanu. O tome nismo razmišljali, evo to je moje osobno iskustvo sa jednom korisnicom. Kada sam upozorio na to da previše odjeće uzima, međutim, eto, na kraju me postidila. Evo. Tako da, evo, treba voditi računa zaista u kojim uvjetima ti ljudi žive, što bi im najviše trebalo. Formirane su i pučke kuhinje, sve one veće količine brašna, šećera, ulja će biti upotrebljene, ne znam, pakiranje od 25 kila ići će u te kuhinje za pripremu toplih obroka, kako za one službe koje su na terenu, ali i za one ljude koji su u prihvatilištima ili još uvijek, nažalost, u svojim dvorištima, ali i osobe koje će biti smještene u ove kamp kućice, kontejnere, stambene, jer neće vjerojatno neko vrijeme moći pripremati sami sebi obrok. Tako da evo, apeliram da rabljena odjeća, obuća u ovom trenutku nam ne treba. Mi imamo i na svojim skladištima dovoljne količine i to upravo ovakve ovu sezonsku garderobu koja bi sad trebala u ovim uvjetima. Prikupljamo dakako posteljinu i deka, ali ni u ovom trenutku zaista nije bilo potrebe ni za takvim artiklima. Pretpostavljamo da će za tjedan, dva trebati. Evo, sve sortirano kod nas isto i bit će isporučeno na teren.
A ostalo što slijedi, evo, treba pratiti upute i stožera civilne zaštite. Od jučer je i nacionalni stožer formiran koji će davati konkretne upute od ove druge pomoći. Moram reći, ljudi nas zovu za crijep, za građevinski materijal i slično. Naša nadležnost je hrana, higijena, odjeća, obuća i onaj dio koji deke, posteljina. Da. I taj dio, međutim, građevinski materijal se mogu raspitati konkretno baš u stožerima civilne zaštite Petrinje, Siska i Gline. Mm-hmm. I eventualno najveći problem je zapravo, i fizičke osobe zovu, imaju crijepa koje bi donirale. Najveći problem u ovom trenutku je prijevoz, ali tu možda možemo pomoći sa ovim osobama i tvrtkama koje su nam dale na raspolaganje svoj vozni park, i zaista to funkcionira, moram reći, kapu skidam, jer tu ima ljudi koji, recimo, znamo ih, inače su naši volonteri, nisu prošle godine kao tvrtka uprihodovali gotovo nijednu lipu, unatoč tome. Već 2-3 puta su vozili pomoć za Petrinju i 2-3 puta smo ih mi koristili ovdje za prikupljanje robe sa ovih punktova koji su bliže. Tako da u tom smislu svaka zahvala. Samo bi se osvrnuo malo na ono što kao Crveni križ radimo. Znači, tri segmenta nekako pružanja pomoći pogođenom stanovništvu. Jedan od njih je svakako ovo što smo i radili, humanitarna pomoć u smislu hrane, higijene, odjeće, obuće, posteljine i sl. Drugo je psihosocijalna potpora. Timovi naši 31.12. jedan tim otišao na teren, tročlan iz Osječkog Crvenog križa, i boravili su tamo 2 dana, dočekali su s tim ljudima u prihvatilištima i Novu godinu. Radili su ono procjenu potreba i screening, razgovor s njima, ublažavanje tog stresa od samog tog događaja potresa, elementarne nepogode. I treća stvar je služba traženja. Moram spomenuti da mi sad u ovom trenutku imamo 9 obitelji sa tog potresom pogođenog područja koje su smještene na našem području djelovanja. Mm-hmm. Pa evo, ovim putem apeliram sve one obitelji koje dođu na naše područje ili bilo gdje u Hrvatskoj da se jave u svoj najbliži Crveni križ, kako bi ih mi evidentirali, kako bi prepoznali njihove, oslušali njihove potrebe i dali im od humanitarne pomoći, psihosocijalne potpore, rješavanje svakodnevnih životnih problema. Evo, bili smo drugi dan od potresa, jedna gospođa koja je došla, ona pitala ko će platiti režije. Ako sam, gledajte, Crveni križ ne može platiti režije, ali ćemo skupiti novce, naćemo, znači da platimo režije. Ona kaže, da, ali računi su mi ostali u Sisku. Ona je, znate, u cijeloj ovoj situaciji ona vodi računa o tome kako su računi ostali na stolu, totalno su stvarno uzdrmani, potreseni, treba će neko vrijeme da profunkcioniraju. Mi tu pomažemo kroz tu psihosocijalnu potporu. Prekjučer smo angažirali i cijeli tim studija socijalnog rada sa Pravnog fakulteta u Osijeku. Inače obavljaju stručnu praksu kod nas kroz ove naše socijalne programe, i oni su već posjetili, njihovi profesori i studenti su posjetili te osobe koje su ovdje najviše bile pogođene, odnosno u najtežem tom psihičkom stanju, posjetili, radili procjenu potreba. Dakako da će trebati uključiti i Centar za socijalnu skrb i zdravstvenu skrb, jer oni lijekove nemaju, znači morat će ovdje doći po lijekove, nemaju zdravstvene iskaznice, nemaju svog liječnika. Znate, niz problema će se tu još pojaviti kad počnu živjeti ovdje neki život, i treba će im svaki dan konkretna podrška. Ne znaju gdje je dom zdravlja, ne znaju masu stvari ovi koji su smješteni kod onih osoba koje su ponudile smještaj, nisu im obitelj. Dakako, evo, zahvaljujem se tim našim sugrađankama, sugrađanima koji su od prvog dana nudili mogućnost smještaja ako neko treba smještaj na našem području. Mi smo ponudili također naš centar za edukaciju u Orahovici, koji je do 31.12. bio namijenjen kao karantenski objekt za COVID pozitivne osobe bez simptoma i osobe u samoizolaciji, jer smo imali potpisan ugovor sa 5 županija slavonski za te potrebe. 2 mjeseca, 11. i 12. mjesec. Centar sad nije u toj namjeni i ponudili smo smještaj i na taj način. Vjerojatno će biti korišten, ali evo, uglavnom, ta neka kompletna slika nije samo hrana, higijena, nego je to i ona naša empatija, naše zadovoljenje. Evo, jedna gospođa je tražila štrikera i rekla je, ja sam svaki dan štrikala, heklala kod kuće, barem 2-3 sata, mene to jako opuštalo. Nabavili smo i to, nismo išli na društvene mreže jer bi bili zatrpani, vjerojatno, heklerajem, štrikerajem, ali smo našli iz naše mreže volontera i bit će to otpremljeno. Tako da ni sitnica tu ima, onako, gdje pokušamo pružiti i podršku ovim obiteljima koje su ovdje, ali i uputiti pomoć na teren i uputiti ljude koji će tu pomoć dijeliti i raditi psihosocijalnu potporu na terenu i poslove službe traženja.
Da, jučer mislim baš isto da sam vidjela da je dogradonačelnica Gline rekla sve je to lijepo, ali za mjesec dana će nas svi zaboraviti. I doista to je ono što ne smijemo dopustiti da se dogodi, jer u trenutku tragedije svi se dignemo na noge, svi bi htjeli pomoći u tom trenutku, a onda kako nekako intenzitet i taj adrenalin popušta sve skupa, tako se može dogoditi da se zaboravi. Upravo iz tog razloga je bitno ovo što ste rekli, da možda malo sad prikočimo, malo stanemo na loptu dok se ne isprazne sva ova silna skladišta koja su napunjena. Pomoć će trebati i za mjesec, i za dva, i za tri, jer nažalost situacija je tamo takva i prije potresa bila da su ti ljudi nažalost živjeli na rubu siromaštva, a sada pogotovo trebat će im dosta dugo pomagati. Mi ćemo se potruditi doista i putem sredstava javnog priopćavanja i našim djelovanjem potruditi da osiguramo taj kontinuitet prikupljanja prve pomoći. Svakako će biti dežurstvo stalno u Gradskom društvu Crvenog križa Osijek, ali i poticat ćemo naše sugrađane i u općinama i ovdje u gradu Osijeku na cijelom našem području djelovanja da ta pomoć bude zaista u nekom kontinuitetu koliko možemo. Ne? No. Niko nije pod nekom prisilom, odnosno da bi se osjećao manje vrijedan ako ne može neku količinu izdvojiti. Međutim, ne trebate ljude zaboraviti za mjesec dana. Konačno imamo iskustva iz Gunje, znamo što se tamo događalo i treba ta iskustva primijeniti na način da korigiramo te neke stvari koje smo eventualno pogriješili i mi možda kao Crveni križ, ali i svi drugi, jel, i primijeniti ta iskustva i pozitivno korigirati i stvarno voditi brigu o tim ljudima dok god pomoć treba. Planirali smo zapravo napraviti dežurstva na način da svaki tjedan obavijestimo naše sugrađane što je u tom trenutku najpotrebnije, ono što sam već naveo, i moći ćemo to prikupljati u Crvenom križu, a po potrebi otvoriti punktove po općinama, gradskim četvrtima i mjesnim odborima, tako da ćemo osigurati da to mjesto prikupljanja pomoći bude što bliže našim sugrađanima, onda to prenositi u skladište, kod nas sortirati i poslati na teren. Da se vratimo još malo ovom volonterskom dijelu, Grane. Dosta ste govorili o tome koliko je u stvari bitno da volonteri prođu neku edukaciju. Naravno, u ovakvim situacijama teško je očekivati da svi oni koji žele pomoći su prošli edukaciju, ali baš u tom trenutku je bitno da se ne djeluje stihijski. Da i oni koji odluče samo inicijativno doći tamo na teren se obrate nekom, da ih neko usmjeri gdje u tom trenutku mogu najbolje pomoći, ali u krajnjem slučaju da se zna tko što radi, jer evo i nemili događaj volontera koji je preminuo nam govori u prilog tome da organizacija mora postojati. Tako je, kad smo pričali, u biti prvo moram zaista izraziti sućut, jer kad sam čuo potreslo me, upravo iz tog razloga Gradsko društvo Crvenog križa, odnosno Županijsko društvo kad je slalo je tim ljudi koji jesu educirani ili imaju jedan vid edukacije. Kao što sam već bio naveo način na koji smo tamo funkcionirali, nama su se pridružili civili koji su htjeli su pomoći, prepoznali su ko vodi priču, ajmo to tako reći. I oni su se sami pridružili nama. Doslovno su, ja imam čak jednu lijepu anegdotu gdje nakon cijelog dana rada, tek kasnije navečer sam shvatio da kraj mene bio jedan od naših poznatijih nogometaša. Nisam ga jednostavno, znam za nekoga ko prati nogomet, znam mu ime i prezime i gdje igra i sve ostalo, no nisam znao pojavom ovako, jer drugačije kad ga vidite u dresu i istetoviranoga, drugačije kad je on bio cijeli u civilu sa kapom, sa svojim dečkima, gdje oni nijednog trenutka, kako očekivao bi neko da oni odmore, da oni traže pauzu ili nešto slično. Ne, oni su još tražili, ok, nema sad te soli koju sam bio naveo, ajmo preći s tobom na higijenu, idemo taj dio sad da radi. Tako da, civili se jesu pridruživali nama i dovoljno je da taj, neću reći jedan od nas, ali ajmo reći jedan od educiranih ili neko ko je upućen u logistiku i sve ostalo, zna što treba raditi i on iza sebe ima pet ljudi koji automatski, znači on sam može sa tih pet ljudi odraditi više posla nego da ne znam kakvu edukaciju, jer ima svoje dvije ruke. Jednako tako volonterka koju sad nazivam volonterkom, jer je došla i osjetila potrebu iz Splita. Ja na prvi mah čak nisam ni shvatio da ona nije Crveni križ, nego je došla tamo. Kako je krenula s nama raditi, ona je čak ostala i nakon ove naše prve ekipe. Čuli smo se kasnije, ona je preuzela sve načina koji smo mi radili, upoznala njih, bez obzira što su to ponovo došli volonteri iz ostalih društava koji imaju edukaciju.
pokazala način sustav na koji smo mi radili, oni su to preuzeli i dok nisu došle police koje su bile naručene, do tog trenutka su oni radili na način na koji smo mi počeli raditi prvi dan. Edukacije definitivno, ne samo iz tog razloga hoćete li znati nešto napraviti. Ja se iskreno, evo, jučer sam imao prilike premještati paletu, znači bezbroj puta sam to vidio kako rade u trgovinama, nikad to nisam sam radio. Da. Ali edukacija u kontekstu odnosa sa ostalim volonterima, sa ostalim institucijama i organizacijama, edukacija, komunikacija, edukacija, što očekivati i na koji način se ponašati. Jer kažem, zaista je neugodno bilo jer mi nismo znali kad će ponovo biti neki jači potres. Već ono kad je, ne znam, kad su bili oni lagani, nastavljali smo raditi u hodu, tu nismo ni stajali. Dok onaj sljedeći koji je bio, mislim da je bio 4 jačine, koji nas je probudio, zaista je neugodno bilo. Iako smo znali da smo u tom balonu i sve ostalo, da nam se ništa ne može urušiti. I onda si počneš razmišljati o tim ljudima tamo. Edukacija, znači ponovo, kao što učimo, pružiti psihosocijalnu pomoć našim ljudima u potrebi, jednako tako i međusobno. Jer volonter, spasioc, kako bi mogli povući tu paralelu, osim što mora znati pomoći drugome, mora znati zaštititi prvenstveno sebe da bi mogao tom nekom drugom pomoći. Kao što je Denis bio naveo, naše volonterke koje su išle pružati psihosocijalnu pomoć, imao sam priliku baš jučer slušati iskustvo jednih od njih. I u tom trenutku dok ona prepričava, osjetiš joj podrhtavanje glasa, suzu u oku, ali jednog trenutka ne sumnjam tamo na terenu kad su bili, da su bili zaista ta podrška. Već su imali nadimke i za međusobno, kako su gospođe i ljudi tamo zvali njih, kako su oni zvali ljude. Tako da, ta edukacija u tom kontekstu, kažem, kasnije se svako nosi s tim na svoj način. Da, to je ono što nas poslije sustigne, što je u neku ruku, recimo, i dobro. Volonteri, osim što mogu pomagati konkretno tamo na pogođenom području, pomoć je uvijek dobro došla i ovdje. Između ostalog, evo, spomenuli ste obitelji koje su smještene ovdje kod nas, koje su evo ipak odlučile, iako većina njih se teško odvaja od svog doma, odlučili su doći ovdje. O tim ljudima će isto trebati skrbiti kroz vrijeme koje će provesti ovdje kod nas na području. Evo, mi smo obišli većinu tih obitelji, za neke su se pobrinuli. 9 obitelji ima ukupno, mislim da je negdje, ima tu i dosta više članih obitelji, mislim da je negdje oko 50 osoba ukupno. Imamo iznimno teške priče. Neke od tih priča su jako teške i tu smo se posvetili maksimalno, obilazimo te osobe, odnosno te obitelji 2 puta dnevno. Osigurana im je hrana, higijena. Neke obitelji su obišle i druge udruge ili njihovi domaćine vode u brigu o njima. Rekli smo ono, slobodno se javite što god treba. Naglasak je na tome da im sad osiguramo one nužne uvjete, znači hranu, higijenu, odjeću, obuću. I napravili smo evo sad iskorak sa studijem socijalnog rada. Mm-hmm. Znači oni su ipak struka u tom dijelu. Oni su se stavili na raspolaganje i zapravo radimo zajedno na tome. Što god bude trebalo riješiti od tih nekih društvenih socijalnih pitanja, onda zdravstvena skrb osigurana i to u dogovoru sa Domom zdravlja Osječko-baranjske županije. Konačno i upućeni smo iz sustava da se sve te osobe mogu javiti u nadležni dom zdravlja i u tom smislu smo u kontaktu i ako nekome nešto zatreba od lijekova ili nekih kontrolnih pregleda u obiteljske medicine, riješeno je i to. Međutim, ono što smo razmišljali sada, ali treba još malo vremena, neki od njih će se vjerojatno vratiti, najavljeno je sutra ili preksutra da se 2 obitelji vraćaju na to područje nazad svojim kućama. Oni koji budu ostali, koji će nažalost morati ostati ovdje duže vrijeme, govorim nažalost zbog njih, organizirat ćemo im neki društveni život, pogotovo za djecu. Ponudio nas jedan naš mađioničar ovdje lokalni koji će sa djecom obaviti pa onako mali performans. Probat ćemo im osigurati druženje sa našim volonterima ili evo ljudima koji se budu javili, a koji budu raspoloženi za taj dio, napraviti malo da se što ugodnije ovdje osjećaju, da počnu živjeti neki život, ako se može nazvati, mislim, što kaže u tuđini, život, ali posjetiti možda zoološki vrt, otići u kino, otići... Ako ništa drugo, da im brže prođe vrijeme, da ne razmišljaju samo... I da ovdje steknu neke prijatelje s kojima mogu koju riječ progovoriti, ono,
podružiti se, tako da evo, to je neka namjera sad, samo da se ova situacija malo smiri, možda to napravimo već idući tjedan, ali sad treba u ovom trenutku ostaviti ih malo da pružite onu stručnu pomoć, ostaviti malo da prodišu, da shvate gdje su i nekako svoj status, i konačno i ne znaju još svi svoj status, većina njih se nada vratiti kućama i mi se nadamo da će to tako biti, da će moći nastaviti neki normalan život, što normalni život u svojim domovima, ali ako budu ostali ovdje, probat ćemo se pobrinuti maksimalno da taj ostanak ovdje bude što ugodniji. Da. Još jedno ugodno iznenađenje, jedna lijepa priča u svemu tom ružnom i crnom što se izdogađalo prošloga tjedna jest ona vezana uz darivanje krvi. Znači, u trenutku kada je izišla informacija da treba krvi, da krvi nedostaje, doslovno su bili redovi u ljudi koji su bili spremni darivati krv. Istog dana, 29.12. valjda ću ga dugo pamtiti. Kako smo uputili taj tim, kako smo zvali za koordiniranje prikupljanja pomoći, zvala je doktorica Marina Samardžija, pročelnica Kliničkog zavoda za transfuzijsku medicinu, i rekla je da je onako dosta stresna situacija. Zavod za transfuzijsku medicinu u Petrovoj 3 u Zagrebu je u tom trenutku ostao bez struje. Sisačka bolnica, prema informacijama koje sam tad dobio, evo, prvi dnevnik sam pogledao sinoć od tada zapravo, ali da je u jednom dijelu, dobrom dijelu, bila srušena, u drugom dijelu bez struje, da je bila evakuacija tih osoba, pacijenata. Samo na ginekologiji pacijenata su mogli boraviti ljudi. Istovremeno dosta ozlijeđenih osoba. Nitko nije mogao u tom trenutku napraviti procjenu koja će biti potrebe za krvi, krvnim pripravcima, za zbrinjavanje onih kojima je krv kao lijek potrebna. Jednostavno rekla, moramo nešto napraviti. Znači, ono, oko 5 sati smo poslali apel, od 6 do 8 navečer se odazvalo 60 davatelja. Ono što je krenulo naredni dan 30. i 31. 486 osoba je dalo krv. Od toga 162 osobe prvi puta, 30% prvi puta. Očito su to ljudi koji su to već dugo planirali, ali ona igla, pa možda strah, pa ta nelagoda, i onda su u tom trenutku prelomili, rekli su vjerojatno, sad ću otići dati krv. To su redovi bili grozni. Tih dana je padala kiša. Ljudi su toliko strpljivo čekali. Ja se ispričavam svim onima koji su došli na onu akciju u Gradskoj četvrti Gornji grad 31.12. prije podne. Vremenski uvjeti su bili grozni. Ljudi su zaista strpljivo čekali, ali smo mi u tom trenutku dobili informaciju da su se zalihe stabilizirale i nismo znali što nas čeka u prvom mjesecu i u ovom narednom razdoblju. Ista stvar kao sa humanitarnom pomoći. Zamolili smo ih. Eto, hvala vam što ste došli, ali imajte razumijevanja, sad je ono optimalizirano, da su zalihe krvi. Dođite za tjedan, dva, tri, možda će biti ponovo nestašica. Evo, toliko strpljivo, toliko humano, jedna priča, onako 486 doza samo na našem području djelovanja u roku praktično manje od 48 sati. To je obuhvatilo 3 dana datumski, ali se sve događalo od 29. od 17 sati navečer do praktično 31. ujutro. Tako da, evo, svaka pohvala našim sugrađanima. Krv je išla za Zagreb, krv je jednim dijelom za potrebe KBC-a Osijek i zdravstvenih ustanova sa našeg područja, ali uglavnom evo i tu krizu smo prebrodili. Da. Ostaje nam još nešto malo vremena. Sve ovo skupa događa se, naravno, još jedna otegotna okolnost u vrijeme pandemije, kada se koliko toliko treba paziti i na taj nesretni razmak, na maske, na izostanak kontakta, što je otežavalo, evo, od ovih akcija darivanja krvi i činjenice da su ljudi morali stajati, ne znam, vani u redu na kiši, nisu mogli biti unutra svi pa čekati svoj red da daju krv. Prošla godina bila je u znaku pandemije, onaj početni dio do, evo, samoga kraja, do ovoga potresa. Crveni križ je tu dao jako puno i u tom dijelu. Organizirali ste se također u vrlo kratkom vremenu, kada su u pitanju posebice naši stariji sugrađani, za koje smo odmah u startu znali da su osjetljivi, da trebaju što manje izlaziti van, što više boraviti u svojim kućama. Jako puno toga ste odradili. Trebala bi nam jedna posebna emisija da sve to pobrojimo. Što je od svega toga ostalo? Što još uvijek po tom pitanju, znači, pandemije i akcija koje Crveni križ provodi, radite još uvijek?
Pa ukratko da, za ovaj dio pandemije kako je krenula u Italiji, Portugalu, Španjolskoj puno ranije nego kod nas, a naših volontera ima, ali doista svud po svijetu, koristili smo njih da saznaju što ti crveni križevi rade i oni su nama već krajem drugog mjeseca, početkom trećeg mjeseca dali informacije na koji način bi se mogli organizirati, tako da smo imali neki svoj krizni plan već 10. 11. 3. To je petak, subota bilo, ako se ne varam. 14.3. je bio prvi slučaj zabilježen na našem području u općini Ernestinovo. Uglavnom, mi smo tada već nekako imali viziju što trebamo raditi. Ne samo viziju, nego i ljude koje smo znali da možemo koristiti. I već od 16. od SOS telefona za dostavu namirnica, starijim i ugroženim skupinama, plaćanje računa, dostavu lijekova, do PSP telefona za psihosocijalnu potporu, do angažmana oko prikupljanja humanitarne pomoći, jer smo shvatili da bi to moglo prerasti u humanitarnu krizu, da, a ne samo zdravstvenu krizu. Znači, niz aktivnosti je bilo koje su se tada radile. Isto tako, u to vrijeme smo i mi bili u jako teškoj financijskoj situaciji, jer određeni dio prihoda imamo upravo od odmarališta, škole u prirodi, gdje ste imali dva objekta koji uopće ne posluju praktično. Uglavnom, uspjeli smo se ekipirati i shvatili smo. Evropski projekti, prijave na natječaj ministarstava, sjećam se, jednom smo pisali u jeku epidemije sredinom 4. mjeseca, nastave na osnovu iskustva SOS telefona, to je sad projekt Tu smo za vas. Shvatili smo da to nije potreba samo u vrijeme epidemije, nego nažalost, jer smo stvarno stanovništvo, demografska slika nam baš ne ide na ruku. Dostava lijekova, dostava namirnica, prijevoz liječniku na kontrolne preglede, plaćanje računa, psihosocijalna podrška, trajno je financirano, osigurano financiranje preko Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike za naredne 3 godine. To je jedan od projekata. Drugi projekt je onaj iz mreže FEAD, odnosno ovog fonda FEAD, Europskog fonda za pomoć najpotrebitijima. Za taj projekt smo potpisali ugovor 5.10. Znači, trebalo bi već početkom ove, odnosno tamo pred proljeće, krenuti prve tranše, a nazovimo to tako, paketa hrane, higijene kao pomoć koja će dobro doći, pogotovo nakon ove situacije sa epidemijom. Upravo danas smo dobili, evo jutro se stigao poštom ugovor novi za projekt Zaželi, pomoć u kući, znači ponovo ćemo zapošljavati žene, ovo je zaista sad ekskluziva, jutro se stigao na stol, nisam ga još stigao ni potpisati. Uglavnom, uspjeli smo u to najgore vrijeme koje nam se događalo dodatne snage uložiti, napore i napraviti sve te projekte, tako da mi sa punom parom krećemo sa svim onim humanitarnim, socijalnim uslugama, da ne govorimo još niz projekata gdje smo partneri sa, ne znam, volonterskim centrom, odnosno de kolektivom, sad promijenili su naziv, pa sa gradom Osijekom i ostalo. Sve se svodi na socijalne i humanitarne programe koji su kompatibilni, nažalost, sa ovom epidemijom bolesti COVID-19, tako da vjerujem da ćemo, evo, u narednom razdoblju imati dobre, ako ne i bolje rezultate, jer evo, prošle 4 godine, 2017. 2020. 32 projekta vrijednosti 27,5 miliona kuna provedeno je ili u tijeku, u provedbi, preko 90.000 paketa, ja sam samo računao, 90.000 paketa po 12 kila, kad pomnožite, pa 280 tona, čini mi se, donacija, mi smo oko 1400 tona u 4 godine donacija sa našim partnerima, nije to, to je cijela županija bila pokrivena tim projektima, podijelili hrane u proteklom razdoblju. Nadam se, evo, da ćemo uspjeti istim tempom i da ćemo biti na raspolaganju i stalno prisutni sa našim sugrađanima na terenu. Sve to rezultiralo ogromnom mrežom volontera i jako puno ljudi nam se uključilo u aktivnosti. Ja im se ovim putem zahvaljujem na tome. Evo, sad smo imali 110 volontera. To je samo ovo što je išlo na teren i ovdje u skladištu. Čekamo još informacije koliko ljudi je sudjelovalo u prikupljanju sa terena. Preko 900 volonterskih sati je sa jučerašnjim danom evidentirano za ova 3 dana, odnosno od početka potresa. Tako da, hvala, jedno veliko hvala volonterima. Da. Gorane, za sam kraj, poruka ljudima koji možda razmišljaju o tom bili se priključili volonterskoj mreži ili ne. Čuli smo, evo, i ti imaš zahtjevan posao koji oduzima dosta vremena, ali dosta, pretpostavljam, i emocija. Ipak pronalaziš vrijeme za volontiranje. Što bi poručio onima koji se ne čekaju?
Pa poručio bih definitivno da ne gledaju sve što se događa na društvenim mrežama, jer ja bih nazvao ti nekakvi dežurni moralni nihilisti koji zaista nemaju pametnijeg posla nego tražiti određena odstupanja koja se događaju, ne znam, je li zakonom velikog brojeva ili čime, da ne uplećem neke druge sfere našeg društvenog života. Svi koji se nečemu ne moraju, to ne mora to nužno biti Crveni križ. Naravno da je nama drago i sad smo imali prilike jako puno novih volontera, kako je Denis navodio koliko je bilo novih prvih davatelja. Jednako tako smo mi ovih dana u Šećeranskom domu imali dosta novih lica koji su se pridružili. Dovoljno je ponuditi im onaj osjećaj nakon toga svega. Kažem, umor i sve to odlazi u nekakav drugi plan, ali osjećaj da si pomogao nekome, znači da si konkretno nešto napravio osim što si podijelio nekakav status ili nešto slično, je sigurno intenzivniji i puno više ispunjava nego nešto drugo. Istovremeno taj dojam na kraju pomaže i da odradite svoju redovnu smjenu na poslu gdje ljudi prepoznaju vaš rad. Ne može sad neko raditi, barem ne konkretno sad kod mene, neko raditi umjesto mene, ja i dalje moram biti profesionalac na svom poslu. Ali osjećaj pojaviti se gdje te ljudi prepoznaju po onome što si radio i gdje ti daju informacije ili pitaju informacije, ponovo ti pruža određeno zadovoljstvo uz tu cjelokupnu pomoć koju pružamo. Super, hvala lijepo. Gospodo, hvala vam lijepa na gostovanju, hvala vam lijepa na svemu onom što radite. Poštovani gledatelji, na kraju nekako kratko sažeti sve ovo o čemu smo govorili u proteklih sat vremena, možda nije zgorega reći da za pomoć nikad nije kasno. Čuli smo i od naših sugovornika, trenutno je situacija takva da možemo malo usporiti, da možemo stati na loptu, ali isto tako da kroz koji tjedan se treba ponovno sjetiti ljudi koji su u potrebi i možda evo baš tada kontaktirati neku od organizacija koje će i dalje biti tamo na terenu, pitati što treba i tada pomoći. Hvala vam lijepa i što ste bili uz vaše male ekrane i do idućeg utorka. Lijep pozdrav!